Pozdrav ekipa i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Prvo sam se vratila sa putovanja iz Dubaja i pronašla sam malo vremena kako bih napravila jedan review video jednog divnog proizvoda koji koristim već nekih mjesec dana i htjela sam s vama podijeliti o čemu se radi. Radi se o Nu Face Trinity-u. Ne znam da li ste čuli za ovaj prekrasni mali uređaj koji je čudotvoran i došao na hrvatsko tržište, ali u Americi i vani u svijetu je jako dobro poznat. To je mikrostrujni uređaj za tretiranje lica, područja lica i oko vrata. Podiže tonus kože lica i vrata, vraća mu mladenačke konture te umanjuje postojeće bore. Ja sam prezadovoljna i možete već vidjeti na meni koliki široki osmijeh imam, jer izgledam tako mladoliko zahvaljujući ovom uređaju. Možete ga nabaviti u Rocks Beauty ili online ili otići direktno kod njih u njihov shop u Ilici 54. Ja sam vam sve ponovno zapakirala kako bi mogli vidjeti kako zapravo izgleda uređaj, kako je u pakiranju i što dolazi sve s njim. Krećemo na jedan mali unboxing prvo. Ja ću vam ispričati sve malo o uređaju usput. Ovdje imam još dva dodatna nastavka, a onda ću nakon toga napraviti cijeli proces, odnosno tretman na sebi kako bi vidjeli kako se koristi. U kutiji se dobije glavni uređaj sa svojim stalkom za punjenje kao i nastavci. Možete vidjeti da je sve prekrasno složeno u dva odvojena dijela. Jedna od bitnijih stvari u ovom paketu je Nu Face Gel Primer koji dobijete sa svojim uređajem. Gel je izrazito hidratizirajući i nanosi se na lice kako bi mikrostrujni valovi mogli prodrijeti do mišića. Jedino sa ovim gelom su zagarantirani svi učinci ovog proizvoda. A ovo su još dva dodatna nastavka koja se kupaju odvojeno. Prvi je Trinity L Attachment, poseban nastavak za Trinity model, koji je znači glavni uređaj, za detaljno tretiranje područja oko usana i očiju. A drugi je Trinity Wrinkle Reducer Attachment, posebno namijenjen umanjenju sitnih bora koristeći LED svjetlo na tri razine. Vidjeli ste šta se sve dobije u paketu sa Trinity-em. Ovako mi znači inače stoji na svom stalku u kupaoni ili u sobi ovdje, zavisi gdje radim tretman. Ovaj gel primer što ste vidjeli da sam dobila također unutra je jedini gel koji se treba prvo staviti na lice kako bi mikrostruja mogla prodirati u mišiće. I ovo su nastavci koji ste vidjeli da sam uzela posebno kako bi mogla tretirati i područje oko očiju i obrva i za sitne bore. Ovako se skida i dodaje drugi nastavak. Također se ponovno stisne ovdje tipka i doda drugi nastavak. Odličan dizajn, prefino pristaje ruci, taman, znači točno je dizajniran da lijepo stoji u ruci i kako bi se radili fini pokreti. Pali se na tipku on, ispusti ovakav zvuk, imate plus minus. Ajmo ga pojačati do kraja, tako ja najviše volim. I onda kad radite tretman, on vam kaže bip, ovako kako ste čuli, i na taj način vam kaže kad je koji pokret gotov. Evo, to je znači neka mjerica od par sekundi koliko trebate držati dok on ne kaže dalje. Jako je bitno da se rade spori pokreti i u nekom trenutku se malo i zaustavi, bip, i ide se dalje. Sad ćete sve vidjeti. Vrijeme je da vam snimim i cijeli tretman, tako da ja idem uživat, i naravno usput ću vam snimiti voiceover kako bi znali šta točno trebate raditi, na koji način, koje pokrete raditi i sve što ide uz to. Sve se dakle radi u tri jednostavna koraka. Prva je naravno da prije svega očistite lice i nakon toga nanesete Nu Face Gel Primer. Kao što vidite kako ja radim, imam jednu posebnu četkicu, odnosno kist sa kojim nanosim, ali vi ako nemate to doma, slobodno možete koristiti i ruke sa prstima, nanijeti po koži, nije problem naravno. Upotreba ovog gela garantira rezultate, tako da njegova posebna formulacija omogućava mikrostruji da dođe do dijelova mišića lica
a kožu ostavlja hidratiziranom, mekom i blistavom. Drugi korak je podizanje kontura lica. Kao što možete vidjeti, koristite uređaj po licu i vratu u smjerovima koje vidite prikazanima na videu. Na kraju zadržite malo uređaj i pričekajte bip na svom uređaju kako bi prešli u drugi položaj. Prvo radim konturu čeljusti, nakon toga prelazim na obraze i završno radim čelo na kraju. I pokreti se trebaju raditi kontrolirano i sporo, to je ključ uspjeha i ponekad, kao što vidite, treba i zadržati na jednom mjestu uređaj. Uvijek radim jednu stranu lica i onda pređem na drugu stranu lica, stavim još gela i cijeli tretman vam ne bi trebao trajati više od 5 minuta. Nakon toga zamijenim nastavak za moj Trinity model i to sa L attachmentom za dodatno tretiranje područja oko usana i očiju. Prije toga ponovno malo namažem sa gelom područje oko očiju i usana koje ću tretirati. Ono je posebno podložno stvaranju mimičkih bora, pa zato koristim ovaj nastavak kako bi još dublje prodrla u te bore. Ovaj nastavak sa dva štapića dopire i do najmanjih mišića, te ih stimulirajući umanjuje bore smijalice oko usana i očiju. Stavim svoj Trinity ispod usana, nakon toga par sekundi iznad usana i nakon toga prelazim na bore smijalice. Nakon toga idem na oči iz vanjskog prema unutarnjem kutu, sa donje strane i na gornjim kapcima. Nakon toga prelazim i ispod obrva, gurajući polagano sa svojim uređajem obrve lagano prema gore. Završno, ništa manje važno, pređem na čelo i napravim par pokreta prema gore. Ovaj nastavak također radim 5 minuta dnevno. U početku je potrebno tretirati područje 5 dana u tjednu po 5 minuta, 60 dana, a nakon toga se preporučuje upotreba 2 do 3 puta tjedno i se postignuti rezultati održavali. Na kraju se gel preporučuje ostaviti na licu, znači samo ga razmažem i ostavim da se upije jer je jako dobar za lice. Sada prelazim na svoj zadnji nastavak. Čekam prije toga da mi se lice osuši od gela, pošto ovaj nastavak ide isključivo na suhu kožu bez gela. Ovo je Trinity Wrinkle Reducer koji je posebno namijenjen umanjivanju sitnih bora. Koristi LED svjetlo na tri razine, tri valne duljine svjetla, crvena, jantarna i infracrvena, djeluju u duboke bore kože lica i vrata. Isto tako, tretirajte 7 sekcija lica, pokazala sam na početku koji su to dijelovi, svaki po 3 minute, ukupno 21 minutu za lice. Nakon toga aplicirajte neki svoj najdraži serum ili kremu koju inače koristite za lice i gotovi ste. Ja nakon tretmana, kako vam se čini? Nakon tretmana vidjeli ste, treba ostaviti gel. Neka se upije u kožu, on je jako dobar, tako da treba ga ostaviti. I kad se osuši, stavite samo vašu normalnu kremu ili serum, što vi stavljate. Ja sam stavila serum sad na kraju. I ovo je završni rezultat. Ako ste kao i ja i želite barem malo usporiti proces starenja, a još ne želite nekakve botokse, filere ili bilo šta koristiti, onda je ovo stvarno pravi proizvod za vas. Probajte obavezno. Ja evo već nakon mjesec dana svakodnevna upotreba, ali samo po 5 minuta vidim da mi se tonus kože popravio i kontura lica sve ljepše. Nadam se da vam se svidjelo, da je video bio poučan. Ako imate bilo kakvih pitanja, ako možda nešto nisam spomenula, slobodno mi pišite dolje u komentarima, a isto tako ću vam ja i ostaviti još u opisu cijelog videa sve informacije gdje možete kupiti proizvod. Sada se vidimo uskoro u novom videu, a do tada vam šaljem pusice.